pravoslavna crkva ima oprezan stav prema iseliteljima izvan crkvenog konteksta zbog mogućnosti da njihova moć dolazi iz izvora koji nisu od Boga. Iselitelji koji tvrde da posjeduju nadravne sposobnosti lečenja često privlače pažnju ljudi u teškim situacijama, posebno oni koji traže brzo ozdravljenje, međutim, crkva naglašava da je bog jedini pravi izvor iseljenja, a sve što dolazi izvan toga može biti potencijalno opasno jedan od razloga zašto crkva gleda s oprezom na ove osobe jeste strah da neki od tih iselitelja mogu imati dar koji dolazi od zloga naime prema crkvenom učenju đavo je sposoban da privremeno leči kako bi obmanuo ljude i udaljio ih od vere istinskog duhovnog iseljenja. Takva iseljenja mogu biti privremena, a u stvarnosti mogu doneti duhovnu štetu podeći osobu ka večnim problemima. Otac tada je, na primjer, često je govorio o opasnosti od upadanja u zabludu i obmane. On isticao da duhovni mir i istinsko ozdravljenje dolaze kroz pokajanje, molitvu i milost Božju, a ne kroz magijske ili mistične prakse koje nisu u skladu sa učenjem crkve. Zato crkva poziva vernike da se okrenu Bogu kroz svete tajne, molitve i pokajanje, verujući da je jedini istinski iselitelj Isus Hristos. Pitanje, zašto se smatra da ako običan čovjek ima dar iseljivanja, taj dar dolazi od zla? Zašto su sveci mogli lečiti ljude, a obični smrtnici ne? Da li je moguće da u savremenom svetu neko posjeduje božanski dar iseljenja, ako to nije moguće, zašto? Odgovor. Znamo da su darovi Duha Svetoga, uključujući dar isceljenja, prisutni u crkvi kroz Božiju blagodat. Međutim, nije neophodno da bilo koja pojedinačna osoba posjeduje ovaj dar. U crkvi se pričešćujemo Svetim Hristovim tajnama za isceljenje duše i tela, za oproštaj grehova i za večni život, tako da crkva svakako prepoznaje blagodatni dar isceljenja. Zašto običan čovjek ne može imati takav dar? Na primjer, prepodobni Serafim Sarovski ili neki drugi veliki svetitelj posjedovao je dar vidovitosti i isceljenja zahvaljujući pročišćenju srca i milošću Božjom. Ovi darovi su mu bili dodeljeni zbog njegove ogromne poniznosti i ljubavi prema bližnjima. Zbog te poniznosti Gospod mu je podario te darove. Svetitelj Serafim Sarovski je imao dar vidovitosti i gospod mu je ponekad otkrivao ne samo buduće događaje, već i misli ljudi. Ali šta bi se dogodilo sa običnim grešnikom ako bi odjednom dobio takvu moć? Osoba bez ljubavi i poniznosti ne bi mogla da podnese saznanje o mislima drugih ljudi ili budućim događajima takav dar bi mogao da postane teret i opasnost jer bez duhovne čistoće i snage čovjek to jednostavno ne bi mogao izdržati. Dakle, Bog ne dodjeljuje takve darove ljudima koji nisu postigli svetost i nisu očistili svoja srca. Ako bi neko ko nije svet i ponizan iznenada počeo da iseljuje, njegov ponos bi neizbježno porastao i time bi uništio samog sebe. Taj ponos bi uništio osobu iznutra. Zato gospod ne daje dar isciljenja svakome, jer bi to samo donelo patnju osobi koja nije duhovno spremna za takvu odgovornost. Međutim, osoba koja vodi skroman i sveti život, čije je srce ispunjeno iskrenom ljubavlju, koja služi Bogu i ljudima s poniznošću, može dobiti takav dar od gospoda. Često dolaze ljudi koji govore da neki iselitelj, proročica ili vidovnjak tvrde da imaju dar od Boga. Stoga crkva s pravom prilazi u ovim slučajevima s velikim oprezom kada su u pitanju proročice, vidovnjaci ili iselitelji. Jer nije jasno zašto bi grešnom čovjeku bili dodijeljeni tako veliki darovi. Često je takav dar zapravo obmana, manipulacija ili kako se danas kaže prevara, način da se ostvari zarada. A ako i postoji neka vrsta moći, onda s razlogom možemo sumnjati na taj dar nije od Boga. Više puta sam čuo za ovakve situacije i davao savjet ljudima koji su iznena otkrili da posjeduju takvu sposobnost. Savjetovao sam im da se ispovede i redovno pričešćuju. Poznajem nekoliko slučajeva gdje su osobe odbile te savete i nisu želele da idu na ispovest ili pričest ni pod kojim uslovima. Također znam primere gdje su ljudi poslušali savjet sveštenika, počeli se moliti, ispovedati i da se pričešćuju. I tada je njihov dar nestao. To jasno pokazuje da je taj dar bio od zloga. Kada se osoba zaista obrati Bogu, takvi fenomeni prestaju. Zato naglašavam da se ovakvi posebni talenta treba bojati. Nešto sasvim drugo je kada je crkva u pitanju. Kroz Sakramente i milost Božih svetitelja ima takve darove, ali kada se neko nađe nađu posjedu nejasnog dara, to može biti opasno i destruktivno i za samu osobu koja ga posjeduje, kao i za one kojima pokušava pomoći. Dakle, ovakve situacije ukazuju na to da, kada se čovjek udalji od Boga i počne da koristi te moći, po znacima navoda, bez duhovnog temelja i pokajanja, on postaje podložan prevari. Darovi duha svetoga, poput iseljenja, ne dolaze jednostavno bez predanosti, vere i očišćenja srca kroz svetost. Kada neko pokuša da koristi ove darove izvan tog okvira, to može postati štetno ne samo za njega, već i za one koji traže pomoć od njega. Stoga, kada vidimo ljude koji tvrde da imaju nadravne moći, crkva sa oprezom prilazi tim pojavama – jer takvi darovi često vode u obmanu i zabludu. Mnogi koji veruju da su im te moći date od Boga zapravo su pod uticajem nečistih sila, a to, šem, a to se može prepoznati po tome što njihova srca nisu okrenuta Bogu. Kada se i ti ljudi suoče sa svetim tajnama crkve, njihov dar, kako smo rekli, često iščežava, iščezava, što je jasan znak da je izvor tih moći bio daleko od svetosti. Zato je važno naglasiti da Bog ne daje takve darove osobama koje nisu duhovno spremne i koje nisu u stanju da nose teret tih darova sa poniznošću i sa ljubavlju.